HSS-u? To je pitanje koje ćete postaviti njima. I dao sam vam odgovor. Dao sam vam odgovor. To je pitanje koje ćete postaviti njima. Pa ja u tome ne vidim ništa sporno, pogotovo ako imamo u vidu odredbe zakona o primopredaji vlasti. Znači, mi imamo zakon koji uređuje kako se postupa u slučaju od raspuštanja Sabora do imenovanja nove vlade. Kad imamo ono što se ponekad naziva tehničkom vladom. I ako pročitate taj zakon, vidjet ćete u njemu da piše da se ne smiju vršiti imenovanja, osim u slučaju isteka mandata ili prestanka iz drugih razloga vršitelja dužnosti. Tako da, po meni je sa nekim pretpostavkama koliko bi moglo trajati formiranje nove vlade, da su to otprilike okviri. Niko u ovom trenutku ne može reći hoće li to biti jedan dan, tjedan dana ili malo duže, ali je činjenica da je taj prijedlog, po mojem viđenju, usklađen sa zakonom o primopredaji vlasti. Pa naš stav je, i o tome smo više puta govorili, da je ulazak drugih država u Europsku uniju, pogotovo iz našeg susjedstva, interes za Republiku Hrvatsku. Dakle, već sama činjenica da neke stvari ne rješavaš na svojoj granici, već taj teret možeš podijeliti sa drugim, da nema niti jedne druge okolnosti, kao što je primjerice hrvatski narod koji živi u Bosni i Hercegovini, bi bila dovoljna da to pozdravimo i kažemo da je to korak u pravom smjeru. A da ne govorimo da pristupanje Europskoj uniji za svaku državu može imati vrlo, vrlo pozitivne utjecaje. Od promjena u dijelu koji se odnosi na vladavinu prava, preko uređivanja i funkcioniranja države, javne uprave u toj državi, pa do ekonomije. Mi mislimo da je za Hrvatsku i za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i za Bosnu i Hercegovinu to dobro.